Dragi učenici, lijep pozdrav, dobrodošli u video lekcije iz povijesti. Ja sam Dijana Dijanić Pleško. Za današnju video lekciju trebat će vam bilježnica, udžbenik, računalo i pristup internetu. U ovoj video lekciji govorit ćemo o događajima u Europi od kapitulacije Italije do sloma Njemačke. Nakon lekcije moći ćete identificirati i objasniti promjene u odnosima između saveznika i analizirati njihove stavove o posljeratnim odnosima i podjeli svijeta uspoređujući odluke konferencija koje su bile održane 1943. i 1944. Moći ćete analizirati opadanje vojne moći Njemačke te opisati završetak rata u Europi. Prije svega, potrebno nam je prisjetiti se događaja koji su prethodili i utjecali na događaje 1943. u Europi, a to su svakako prvi značajniji neuspjesi Njemačke i Italije krajem 1942. i početkom 1943. Zato proučite fotografije na ovome slajdu i odgovorite na postavljena pitanja. Za provjeru točnosti svojih odgovora konzultirajte udžbenik. Prisjetili ste se gubitaka Njemačke i Italije. Uspjesi saveznika doveli su do potrebe sazivanja nove konferencije, o čemu su se složili i Roosevelt i Churchill. Bilo je jasno da svaki daljnji dogovor o vođenju rata mora uključivati i Sovjetski savez. Churchill nije vjerovao Stalinu, pa je od Roosevelta tražio da se najprije njih dvojica dogovore o zajedničkom nastupu prema Stalinu, čemu Roosevelt nije bio sklon jer je smatrao da to nije dobra osnova za buduću suradnju sa Sovjetima. Stalin je tu situaciju jednostavno razriješio tako što je odbio doći u Kazablanku uz objašnjenje da se njegova vojska s Njemcima bori kod Stalingrada te da on ima pametnija posla. Konferencija održana u siječnju 1943. godine, bili su prisutni američki predsjednik Roosevelt, engleski premijer Churchill te sa francuske strane generali de Gaulle i Giraud. Na konferenciji je, kao što vidite na fotografiji lijevo, su bili prisutni načelnici stožera, savjetnici, a bilo je odlučivano o dvije vrlo važne stvari. Najprije bilo je odlučeno da se resursi moraju ravnomjerno rasporediti na bojišta u Europi i na Pacifiku, a raspravljalo se i o pitanju invazije na Europu, da li to treba učiniti tijekom 1943. s Mediterana ili nešto kasnije iz Velike Britanije. Postignut je konačni dogovor da se to učini s Mediterana na Italiju, u Siciliju, jer će to primorati Italiju da izađe iz rata, što će opet primorati Njemce da talijanske postrojbe na Balkanu zamijene svojima. Također će izgubiti talijanske postrojbe u Rusiji i time će biti poboljšan saveznika u Sjevernoj Africi, a to će opet značajno utjecati i na njemačke zračne snage koje će sada morati ratovati na više strana, što će opet omogućiti saveznicima da budu uspješniji u bombardiranju njemačke ratne industrije. Također je zaključeno da Njemačka, Italija i Japan moraju bezuvjetno kapitulirati, čime su saveznici željeli prevenirati novi Versaj nakon kojega se stekao dojam nekog nedovršenog posla. Preciziran je točan datum iskrcavanja saveznika u Italiju. Možemo reći da je najveći uspjeh ove konferencije bio taj da je postignut sporazum o zajedničkom djelovanju između saveznika. Konačnim slomom njemačko-talijanskih snaga u Sjevernoj Africi u bici kod El Alameina stvoreni su sukladno dogovoru iz Kazablanke uvjeti za napadne operacije zapadnih saveznika i na tlu Europe. Ili kako je Winston Churchill slikovito opisao, prije Alameina nismo postigli pobjedu, a iza Alameina više nismo pretrpjeli poraz. Invazija na Italiju počinje 9. srpnja 1943. iskrcavanjem na Siciliju. U samo dva tjedna bila je slomljena obrana uz velike gubitke talijanske i njemačke vojske. Ubrzo potom Mussolini je bio smijenjen i interniran u planinsko mjestašce Gran Sasso, odakle će ga nešto kasnije osloboditi njemački specijalac Otto Skorzeny u padobranskoj akciji, a sa njime ćemo se još jednom susresti tijekom ove lekcije. Mussolini će kasnije na sjeveru Italije osnovati Talijansku socijalnu republiku u kojom će uz pomoć Njemačke vladati sve do travnja 1945. kada će njega i njegovu ljubavnicu ubiti talijanski partizani pri pokušaju bijega u Švicarsku.
Italijansku vladu preuzeo je maršal Badoljo, nastojeći bezuspješno postići primirje sa saveznicima, no saveznici će 3. rujna 1943. se iskrcati na tlo Italije i ubrzo potom, 8. rujna 1943. Italija je potpisala kapitulaciju. Tu, međutim, nije bio kraj ratu. Njemci su pod zapovjedništvom feldmaršala Kesselringa preuzeli preostale talijanske jedinice i opremu i organizirali su snažan otpor savezničkim snagama. Proces napredovanja saveznika išao je vrlo polako jer su Njemci, koristeći topografiju terena, napravili niz linija obrane na putu prema Rimu, primjerice linija Gustav, Barbara, Hitler, Cezar itd. Naročito su dugotrajne i krvave bile borbe kod znamenitog samostana Monte Cassino, koji je smješten oko 130 km od Rima. Kontroverzan potez saveznika bilo je silovito bombardiranje samostana jer su oni pretpostavili da se Njemci kriju u samostanu, što je bila kriva pretpostavka jer je njemačka vojska zapravo bila pored samostana. Saveznici su samostan razrušili do temelja i tek tada su se Njemci ugnjezili u ruševinama i još dugo pružili otpor nanoseći saveznicima velike gubitke. Napokon 4. lipnja 1944. savezničke trupe su ušle u Rim i time je prestala njemačka okupacija tog grada. Ovaj događaj imao je ogroman psihološki učinak kod obje strane i treba ga svakako promatrati u kontekstu događaja na ostalim ratištima, o čemu ćemo govoriti u nastavku lekcije. Otpor Njemaca i italijanskih fašista konačno je bio slomljen tek u travnju 1945. a jedinice Crvene armije tada su bile već pred Berlinom. Istovremeno s operacijama u Italiji vodile su se i bitke na istočnom bojištu. Podijeljena su mišljenja je li njemački poraz u Stalingradu u zimi 1942. na 43. prekretnica rata na istočnom bojištu ili je to bila bitka kod Kurska. Nevezano uz to, bitka za Stalingrad bila je psihološka prekretnica Drugog svjetskog rata, jer prvi puta se u njemačkoj javnosti pojavila svijest o mogućnosti gubljenja rata, dok je na unutrašnjopolitičkom planu poraz bio poticaj nekim časnicima Wehrmachta da se priključe vojnoj oporbi protiv Hitlera. Što se tiče vanjsko-političke dimenzije, nakon njemačkog poraza kod Stalingrada, neutralne države i države saveznice Njemačke počinju otvarati i druge mogućnosti za slučaj njemačkog poraza u Drugom svjetskom ratu. Istovremeno su Velika i Britanija i SAD računali sa Sovjetskim savezom, tako da su ga počeli obilato pomagati naoružanjem i opremom. Uz vojnu i političku situaciju treba u razmatranje uzeti i ekonomsku komponentu. Njemački ratni stroj je u tom trenutku bio daleko od sloma, dapače, njemačka ratna industrija je 1943. dosegla svoj vrhunac, ali kronični nedostatak strateških materijala, nafte prije svega, bio je uz vojne i propagandne jedan od razloga za pokretanje bitke kod Kurska. Njemci su računali da će izravnanjem fronta kod Kurska osloboditi dio na tom području vezanih jedinica i preusmjeriti ih na druge frontove i ostvariti prijeko potrebne uštede. Početak ofenzive bio je pomican nekoliko puta, što zbog vremenskih prilika, što zato što se čekalo da pristignu novi tenkovi tipa Tiger, za koje Hitler smatrao kako će to biti oružje koje će zbog svoje superiornosti presudno utjecati na dani tijek rata. Slično će kasnije potpuno pogrešno smatrati i za neke druge vrste oružja. Sve je to uz dobru obavještajnu aktivnost dalo vremena Sovjetima da shvate što se događa i da poduzmu potrebne pripreme i eliminiraju taj efekt iznenađenja na koji su Njemci zbog svoje brojčane inferiornosti računali. Osim toga, u nizu kontroverznih odluka, Hitler je odlučio prebaciti dio jedinica u Italiju da bi ojačao obranu usred invazije koja je bila u tijeku. Efekt iznenađenja je izostao, a istovremeno je oslabio jedinice kod Kurska. Bitka, odnosno operacija Citadela, kako je kodno nazvana, počela je 4. srpnja 1943. Bila je to najveća tenkovska bitka u povijesti, samo sa njemačke strane bilo je angažirano gotovo 2700 tenkova te oko 800 000 vojnika najelitnijih postrojbi.
Kod mjesta Prohorovka odigrala se najznačajnija bitka cijele operacije. Sovjetska je strana angažirala još veći broj tenkova i vojnika. Iako je njemačka tehnika bila superiornija sovjetskoj, zbog izostanka efekta iznenađenja uspjeh je izostao. Osim toga, novi njemački tigrovi su se nedovoljno vremena imali za ispitivanje, tako da su se često kvarili i time su samo umanjili oštrinu njemačkog napada. Ukupno je tijekom dva tjedna bitke kod Kurska život izgubilo oko milijun vojnika. Za ilustraciju, ukupni gubici američke vojske u Drugom svjetskom ratu bili su 750 tisuća vojnika. Sama bitka je završena bez pobjednika jer su Njemci shvatili da nakon ogromnih gubitaka ne mogu ostvariti uspjeh, pa su je prekinuli 14. srpnja povlačenjem na početne položaje. Iako je sama bitka taktički završila bez pobjednika, strateški je bila katastrofalna za Njemačku. Nakon te bitke, Njemačka više nije bila u stanju poduzimati ofenzivne operacije. Sovjeti su u snažnom protunapadu do kraja godine oslobodili cijelu Ukrajinu i rat su preusmjerili prema neumitnom porazu nacističke Njemačke. Do toga će još trebati i puno napora i puno žrtava, ali u vojničkom smislu to je bila stvarna prekretnica rata na istoku Europe. Vaš je zadatak da istražite biografije maršala Žukova i Rokosovskog. Nakon kapitulacije Italije i njemačke stagnacije i poraza, bio je planiran sastanak vođa velikih sila. Konferencija u Teheranu povezana je s konferencijom u Kairu, koja je neposredno prethodila. Roosevelt je, kao i kod konferencije u Kazablanci, odbio Churchilla, koji je predlagao da se njih dvojica sastanu privatno na Malti prije nego što se sastanu sa Stalinom i Chiang Kai-shekom, vođom Kuomintanga, koji je surađivao sa komunistima radi obrane Kine od japanske agresije, i koji je tijekom rata bio imenovan savezničkim generalisimusom na kineskom bojištu, a s kojim je susret tražio Roosevelt. Kajska konferencija je bila održana u dolini Gize, na njoj nije bio prisutan Stalin, jer je njega obvezivao ugovor o neutralnosti potpisan sa Japanom 1941. Churchill nije bio zadovoljan tijekom razgovora u Kairu jer je bojište jugoistočne Azije preuzimalo primat pred operacijom Overlord i ratom na Mediteranu. Chiang Kai-shek je nastojao za Kinu izvući što više, te uspio osigurati za Kinu zračni most kojim su tijekom dva mjeseca bile dopremane sve potrebne zalihe. Britanci su tome prigovarali i željeli su dogovoriti operacije na Mediteranu. Za Churchilla je to značilo zauzimanje Rima, Rodos, pomoć Jugoslaviji, Egejsko more, Turska i operacija Overlord. Nakon Kairske konferencije sastale su se vođe tri velike svjetske sile, ovdje ih vidite na slici, SAD-a, Velike Britanije i Sovjetskog saveza u Teheranu na konferenciji, kako bi donijeli zajedničku odluku o daljem vođenju rata i njihovoj poslijeratnoj suradnji. Sasvim iznenada, odmah na početku konferencije, Stalin je izjavio kako će se Sovjetski savez pridružiti saveznicima u ratu protiv Japana kada Njemačka bude poražena. No, tijekom konferencije bio je očit sukob između Churchilla i Stalina oko balkanske kampanje koju Stalin nije želio, najvjerojatnije zbog buduće poslijeratne podjele Europe. On se zalagao da se čitava 1944. potpuno posveti operaciji Overlord, što je Amerikancima odgovaralo. Oni su se dogovorili o daljnjim zajedničkim akcijama, kojima bi doveli do sloma Njemačke. Dogovorili su stvaranje drugog bojišta u zapadnoj Europi. Također je dogovoreno da se otvori prostor za suradnju sa svim antifašističkim snagama, bez obzira na njihovu veličinu u pripremama budućih operacija u Europi. Također je dogovoreno da se iskrcavanje saveznika u Francuskoj počne u svibnju 1944. da istodobno Crvena armija pokrene veliku ofenzivu na istočnom bojištu, a raspravljalo se i o stvaranju Ujedinjenih naroda, te je donesena posebna deklaracija kojom se jamčila potpuna neovisnost i teritorijalni integritet Iranu. Teheranska konferencija je jedna od najvažnijih u Drugom svjetskom ratu. Nakon nje, Churchill i Roosevelt su se vratili u Kairo, tamo su nastavili dogovore, dogovarali su se i oko toga tko će biti vođa savezničkih snaga kod invazije. Dogovoreno je da će to biti Dwight Eisenhower, iako se Churchill nije s time slagao i on je smatrao da bi to trebao biti neki britanski zapovjednik.
Kao što smo već rekli, otvaranje druge bojišnice bio je jedan od temeljnih zaključaka Teheranske konferencije. Također su se operacije u Italiji odužile, a otvaranjem te nove fronte na zapadu njemačke snage bi se razbile razvukle na tri fronta i time bi se bio smanjio pritisak na Crvenu armiju koja je u dotadašnjem tijeku rata podnijela najveći teret i najveće žrtve i u konačnici to bi rezultiralo porazom Njemačke. Pripreme za operaciju kodnog naziva Overlord počele su već krajem 1943. prebacivanjem dijela savezničkih snaga iz Italije u Englesku. Za zapovjednika invazijskih snaga, kao što smo već bili rekli, imenovan je američki general Dwight Eisenhower, koji je kasnije postao američki predsjednik, dok je britanskim dijelom snaga zapovjedao general Montgomery. Njemačkim snagama, koje su također bile svjesne buduće invazije, zapovjedali su feldmaršal Gerd von Rundstedt i također feldmaršal Erwin Rommel. Iz prijašnjih lekcija poznato nam je kako su Rommel i Montgomery bili suparnici prekaljeni u borbama u Sjevernoj Africi. Rommelov zadatak je bio izraditi mrežu bunkera i obrambenih fortifikacijskih objekata uzduž francuske obale kanala La Manche, što je on uspješno i napravio. S druge strane kanala, saveznici su okupljali velike invazijske snage, ukupno preko 1.500.000 vojnika te ogroman broj aviona, brodova i ratne opreme. Cijeli južni dio Engleske praktički je bio pretvoren u golemi vojni logor. Od presudne važnosti za uspjeh invazije bio je sakriti mjesto i vrijeme iskrcavanja, a obje strane su nastojale zavarati jedna drugu plasiranje mnogobrojnih lažnih informacija. Saveznici su na posljedku ipak bili bolji u tim subverzivnim aktivnostima i uspjeli su sakriti mjesto iskrcavanja do samoga kraja. Njemci su naime bili uvjereni kako će do iskrcavanja doći u blizini grada Calaisa i to zbog blizine Engleske, zbog konfiguracije terena i blizine luke koja je mogla prihvatiti brodove sa invazijskim snagama. Sukladno tome oni su i kvalitativno rasporedili svoje jedinice. Međutim, saveznici su se odlučili za Normandiju koja je imala samo pješčane plaže bez luka koje bi prihvatile brodove. Sav datum iskrcavanja bio je pomican zbog lošeg vremena, Njemci su bili uvjereni kako zbog lošeg vremena neće biti desanta u dogledno vrijeme, tako da je, na primjer, Rommel bio na odmoru u Njemačkoj kada je počela invazija. I napokon, 6.6.1944. 150.000 savezničkih vojnika bilo je ukrcano na 5.000 desantnih brodova i krenulo je prema francuskoj obali. Potporu su im dali topovi sa brodova kao i zračne snage, a iskrcavanju je prethodio u noći 5. na 6. lipnja desant padobranskih postrojbi u njemačku pozadinu. Savezničke snage, kao što vidite ovdje na karti, iskrcale su se na 5 mjesta na plaže kodnih naziva Utah, Omaha, Gold, Juno i Sword. Njemački otpor bio je snažan, gubici saveznika su bili veliki, ali su ipak uspjeli uspostaviti mostobran i omogućiti dopremu pojačanja. Nakon početnog iznenađenja, Njemci, koji su u početku mislili da se radi o lažnom iskrcavanju, konsolidiraju obranu i operaciju u Normandiji pokušavaju prevesti u pozicioni rat. Bitka za Normandiju potrala je još 2 mjeseca, koliko je trebalo savezničkim snagama da uspostave čvrst mostobran na europskom kopnu i da probiju njemačku liniju fronta u Francuskoj, a okončane oslobađanjem Pariza. Ratne operacije došle su do granica Rajha sa svih strana i kraj se nazirao. Vaš je zadatak da pročitate izvor koji se nalazi na ovome slajdu i da odgovorite na pitanje. Odgovor zapišite u bilježnicu i prokomentirajte s nastavnikom na sljedećem nastavnom satu. O iskrcavanju u Normandiji snimljeno je mnogo filmova, pa je prijedlog da pogledate film Splašavanje vojnika Rajana. Hitler je od 1942. tvrdio da će Njemačka proizvesti moćno tajno oružje koje će okrenuti rat na njemačku stranu. Albert Speer, ministar naoružanja i ratne proizvodnje, radio je na proizvodnji toga oružja, a prvo eksperimentalno lansiranje V2 rakete bilo je u ljetu 1942. da bi krajem godine Hitler potpisao naredbu za njezinu masovnu proizvodnju. Saveznici su preko svojih špijunskih mreža dolazili do informacija o tim eksperimentima, a posebno su Poljaci iz domovinske armije riskirali kada su u London slali informacije o mjestima proizvodnje toga oružja, što je saveznicima omogućavalo bombardiranje njemačkih industrijskih postrojenja. Nove V2 rakete imale su domet preko 300 km, njih je osmislio Werner von Braun koji će kasnije raditi u američkoj NASA-i,
a od rujna 1944. do ožujka 1945. Njemci su proizvodili preko 600 V2 raketa mjesečno u prosjeku. Hitler je od lipnja 1944. naredio bombardiranje Londona. Mnoge od V2 raketa nisu dospjele do grada, nego su pale na obale Engleske, ali one koje su pogodile grad izazvale su ljudske i materijalne žrtve. Svakako treba napomenuti da je niz Hitlerovih osobnih pogrešaka inzistiranjem na nekim akcijama dovelo do sloma Njemačke. Vaš je zadatak da istražite zašto rakete V1 i V2 nisu preokrenule rat u korist Njemačke kako je to Hitler najavljivao. Hitler je uporno odbijao suočiti se sa stvarnošću. Cjelokupna situacija potaknula je dio časnika njemačke vojske na organizaciju fizičkog uklanjanja Hitlera i preuzimanja zapovjedništva nad vojskom i nad državom. Nadali su se kako bi potom mogli stupiti u pregovore sa saveznicima, sklopiti primirje i Njemačku upoštedjeti daljnjeg uništenja. Klaus von Stauffenberg izvršio atentat na Hitlera 20. srpnja 1944. No atentat nije uspio. Posljedica je bila hapšenje 5000 časnika, 200 njih je bilo pogubljeno, a rat je nastavljen nesmanjenom žestinom. Na prethodnim slajdovima vidjeli smo kako su tekle operacije na bojištima. Već početkom 1944. i Njemcima je bilo jasno kako se rat ne može dobiti. Njemačka je bila izložena sustavnom savezničkom bombardiranju koje osim materijalne štete imalo i snažan psihološki efekt. Već smo se upoznali sa tijekom savezničkih operacija na zapadu, istovremeno na istoku jedinice Crvene armije napreduju tijekom 1944. na svim bojištima od Baltika do Jadrana, oslobađajući redom Rumunjsku, Bugarsku, Mađarsku, dio Jugoslavije, Čehoslovačku, stigli su do granica Austrije i Poljske. U svakoj od oslobođenih zemalja Sovjeti su instalirali sebi odanu vlast. Da bi to spriječili, Poljaci su 1.8.1944. podigli ustanak koji je za cilj imao oslobađanje zemlje prije dolaska Sovjetske armije i povratak prijeratne vlade. Ustanici su računali na pomoć Britanaca i Sovjeta, međutim ona je izostala i Njemci su ustanak 2 mjeseca kasnije brutalno ugušili. Čak 90% grada bilo je potpuno uništeno, ustanici su bili pobijeni, stanovništvo raseljeno, ukupno je tijekom rata čak 650.000 stanovnika Varšave ubijeno. Tek potom dolazi Sovjetska armija, potiskuje Njemce i oslobađa Poljsku. Churchill se bojao da će Stalin željeti naplatiti sovjetske ratne gubitke za posjedanjem Europe od Baltika na sjeveru do Jadrana na jugu. Nije bio pretjerano zabrinut za Bugarsku i Rumunjsku, ali je bio posebno zainteresiran za sudbinu Poljske, Austrije i Grčke. Churchill je stoga u rujnu 1944. predložio Stalinu sastanak u Moskvi. Sastanak je bio održan početkom listopada. Roosevelt je odbio sudjelovati na tom sastanku sa objašnjenjem da se bliže predsjednički izbori, pa je poslao svog izaslanika Harrimana koji nije imao nikakve ovlasti, a na Churchillovu žalost u pismu Stalinu Roosevelt je naglasio da nikakav dogovor na tom sastanku nije obvezujući. Churchill je ispravno shvatio da Roosevelt u njega nema povjerenja. Pročitajte tekst, analizirajte postotke i podjelu zemalja i interesnih sfera na Balkanu i u istočnoj Europi. Što zaključujete? Jasno je da Stalin nije imao nikakvu nakanu prihvatiti dogovor vezan uz istočnu Europu ako nije bio u skladu s interesima Sovjetskog saveza. Pročitajte zadatak i riješite ga. Može li se zaključiti da su se Poljaci mogli osjećati prodano? Tijekom prosinca 1944. i siječnja 1945. vodila se bitka u Ardenima, posebno upamćena među Amerikancima koji su podnijeli većinu napora i gubitaka u toj bitci. Hitler je namjeravao preokrenuti ratnu sreću i pobijediti zapadne saveznike, a zatim sve svoje snage okrenuti protiv Sovjetskog saveza. Koliko god ideja bila dobra i imala je vrlo malo šanse za uspjeh i rezultirala je sa nekoliko tjedana žestokih borbi. Ideja je bila probiti se kroz Ardene, brdsko područje na granici Belgije i Njemačke, na sličan način kao što je to bilo pri osvajanju Francuske 1940. dopriti do lučkog grada Antwerpena i na taj način razdvojiti savezničke snage i neutralizirati ih. Hitlerov naum bio je već u startu teško ostvariv obzirom na manjak u ljudstvu, na oružanju i osobito u izraženom nedostatku goriva. Zato su Njemci nade polagali u efekt iznenađenja
i na iskustvo američkih jedinica raspoređenih na tom području. Cilj je trebao biti postignut u kratkom vremenu jer njemačke zalihe nisu bile dostatne za duži angažman, pa se tako u planovima, na primjer, računalo i sa zapljenom američkih zaliha goriva. Bici je prethodila subverzivna djelatnost njemačke vojske, koja je lažnim porukama nastojala zavarati američke snage i u tome uspjela. Kako bi posijali kaos i zabunu, predvidjeli su i upotrebu novoformirane 150. SS oklopne brigade za sabotažu SS pukovnika Otto Skorzenija, o kojem smo već govorili u operacijama u Italiji. Ideja je bila oformiti oklopnu brigadu sastavljenu od zapljenjenih američkih tenkova, samohodnih topova, oklopnih automobila, streljačkog oružja sa ljudima koji su tečno govorili američki i engleski jezik. Cilj zadatka, kodnog naziva Greif stisak, bio je infiltracija u američke redove, izazivanje zabune i osiguravanje pravaca napredovanja njemačkim snagama. U samom početku ofenzive 16. prosinca ostvaren je efekt iznenađenja, tome je pomoglo izuzetno loše vrijeme koje je prizemljilo savezničku avijaciju i njemačke jedinice su uspjele napredovati na nekim pravcima. No žilav otpor Amerikanaca usporio je planirano napredovanje Njemaca i nakon sedmodnevnih borbi svima je postalo jasno da njemački napad je oslabio. Tada saveznici preuzimaju inicijativu, u tome im je pomoglo i razvedravanje 23. prosinca koje je omogućilo korištenje avijacije. Uslijedio je protunapad koji je prisilio njemačke jedinice na povlačenje na te početne položaje i obje strane su pri tome imale znatne gubitke. Gledano zasebno, ofenziva je donijela izvjesne prednosti Njemačkoj jer iako nije ostvarila svoj zadani cilj, značajno je poremetila savezničke planove za nastavak rata, ali gledano u cjelini, Njemci su ostali bez posljednje strateške rezerve, što je saveznicima na oba glavna bojišta olakšalo daljnji prodor u Reich i njegov pad. Vaš je zadatak da istražite je li Ardinska operacija produžila ili skratila rat, svoj odgovor argumentirajte i prokomentirajte na sljedećem nastavnom satu. Ardinska operacija je završila. Na zapadu su saveznici bili spremni za prelazak Rajne i prodor u Njemačku, a na istočnoj fronti sovjetska armija je ušla u Poljsku i bila na putu stabilizirati front na rijeci Odri. Pitanje potrebe donošenja konačne odluke o teritorijalnoj podjeli i uređenju Njemačke nakon rata sve više izlazilo na vidjelo. Churchill i Roosevelt su se prije Jalske konferencije našli na Malti i tu su sa svojim zapovjednicima dogovorili operacije prodora u Njemačku sa zapada. Potom su otišli na Krim u Jaltu na konferenciju. Stalin je dominirao konferencijom dok je Roosevelt bio vidno i teško bolestan te je samo dva mjeseca nakon ove konferencije i umro. Stalin je naglašavao Rooseveltovu slabost kako bi oslabio Churchillovu poziciju u pregovorima. Konferencijom je predsjedao sovjetski ministar vanjskih poslova Molotov, što je također jačalo položaj Stalina. Postignut je dogovor o Poljskoj, određene su zapadne granice Poljske duž rijeka Odre i Nise, a kao posljedica je s tog područja nakon rata preseljeno gotovo 8 milijuna Njemaca. Stalin je napravio manje ustupke na istočnoj poljskoj granici, također je bilo dogovoreno da poljska vlada bude sastavljena od članova komunističkog Lublinskog komiteta i članova vlade u egzilu, koja je bila u Londonu, ali nije bilo točno određen broj članova sa svake strane. Postignut je sporazum o podjeli Njemačke na okupacijske zone uz demobilizaciju, denacifikaciju i plaćanje ratne odštete. Primjerice, Njemci su Sovjetima trebali platiti ratnu odštetu pola u novcu, a pola u industrijskoj opremi, godišnjoj dostavi raznih dobara te korištenjem njemačke radne snage. Churchill je uspio nagovoriti Staljina da prihvati Francuze kao članove savezničke koalicije. Što se tiče Dalekog istoka, Sovjeti su u zamjenu za davanje snaga za rat s Japanom dobili gotovo sve ono što su izgubili u ratu s Japanom 1905. Južni dio otoka Sahalina, luku Port Arthur i još Kurilske otoke. Raspravljalo se i o prilikama u Jugoslaviji. Novu jugoslavensku vladu trebali su sastaviti Josip Broz Tito i predstavnik jugoslavenske emigrantske vlade u Londonu, Šubašić.
AVNOJ, vrhovno zakonodavno i izvršno predstavničko tijelo Jugoslavije, u njega su bili trebali biti uključeni i nekompromitirani politički članovi bivše Jugoslavenske skupštine. Raspravljalo se i o UN-u, a konferencija imala i svoj nastavak u Potsdamu nakon kapitulacije Njemačke. Dok je trajala konferencija u Jalti, rat je i dalje bjesnio nesmanjenom žestinom na svim frontovima. Početkom 1945. godine sovjetska armija ulazi u Njemačku te se na rijeci Labi konačno spaja sa zapadnim saveznicima. Preostalo je još jedino bitka za Berlin. Nakon dva tjedna teških borbi uz ogromne gubitke, sovjetska armija je pod zapovjedništvom maršala Žukova 2. svibnja 1945. zauzela Berlin. Hitler je 30. travnja počinio samoubojstvo imenujući prethodno admirala Denica svojim nasljednikom. Vaš je zadatak da istražite ponašanje sovjetske vojske nakon oslobođenja Berlina. Istražite i biografiju maršala Ivana Konjeva. Njemci su sljedećih nekoliko dana pokušali sklopiti primirje, no bez uspjeha. Bezuvjetnu kapitulaciju potpisali su sa zapadnim saveznicima 7. svibnja, a 8. svibnja sa Sovjetima. Napokon, 9. svibnja 1945. rat u Europi bio završen. Za to vrijeme rat na Dalekom istoku se također bližio kraju, ali će kraj doći tek nakon do tada u povijesti neviđene katastrofe. Gradivo ove lekcije ponovite tako da riješite postavljene zadatke. Ovdje vidite popis korištenih materijala. Lijep pozdrav do sljedeće video lekcije.